Dobrodošli u filmske vijesti Klasik TV-a. Za ljubitelje dobrog filma nema predaha. Nakon što je završila sezona ljetnih festivala, jesenska počinje 12. izdanjem Zagreb Film Festivala, na kojemu ćemo od 19. do 26. listopada imati prilike pogledati 50-ak dugometražnih i kratkometražnih igranih filmova te dokumentaraca. Festival otvara srpsko-hrvatska koprodukcija Ničije dete Vuka Ršumovića, koja je nedavno nagrađena u Veneciji. Od regionalnih filmova u konkurenciji su i Cure Andreje Štake i Happy Endings hrvatsko-američkog direktora fotografije Darka Šuvaka. Što se popratnih programa tiče, u selekciji Moj prvi film bit će prikazani debitantski radovi rumunjskih novovalovaca. U suradnji s Queer Zagrebom pripremljena je retrospektiva Dereka Đarmana, a mnogo obećava i program Bibijada, namijenjen klincima u kojemu gostuju filmovi iz Danske. Nakon uspješnog prikazivanja na festivalima u Veneciji i Busanu, film Takva su pravila Ognjena Sviličića uvršten je u konkurenciju još jednog velikog festivala, Filmskog festivala u Varšavi, koji je u glavnom gradu Poljske održan od 10. do 19. ovog mjeseca. U programu otkrića prikazan je film Domoljub, finsko-hrvatska koprodukcija snimana na lokacijama u Hrvatskoj pod redateljskom palicom Arta Halonea, a riječ je o sportskoj komediji o doping skandalu finske skijaške momčade. Vanha äijä. Mitä siitä tulee, kun menee puurot ja välit sekaisin? Hopi, hopi! Hopi, hopi, itsellesi vaan. Pieni, mutta pippurinen. Nyt vaan katsotaan, miten pitkälle asenne riittää. U kinima ćemo sljedećih dana imati prilike gledati mnogo dobrih domaćih filmova. Najavljujemo neke od njih. U Srbiji tako počinje prikazivanje novog filma redatelja Srđana Koljevića, Branio sam mladu Bosnu, koji govori o odvjetniku koji je po službenoj dužnosti branio atentatora na Franju Ferdinanda, Gavrila Principa i 24 njegovih prijatelja, optužene za ubojstvo i veleizdaju. Priču o časnom čovjeku koji je svojom odvjetničkom vještinom uspio braniti zavjerenike, ali ne i osloboditi ih, Koljević je snimio u formi sudske drame. Glavne uloge igraju Nikola Rakočević, Nebojša Glogovac, Vuk Kostić i Boris Isaković. Murate, oči moje, znaš li ti, bolam, kako prođe murat na Kosovu? Prođi. U Hrvatska pak kina stiže film Cure, redateljice Andreje Štake. Riječ je o psihološkom trileru smještenom u Dubrovniku po svršetku okupacije ovog grada, 1993. godine. Glavna je junakinja 14-godišnja djevojčica Linda, koja se s ocem vraća iz Švicarske te nakon nerazriješene pogibije prijateljice Ete započinje živjeti njezin život. Uz mlade glumice Silvije Marinković i Luciju Radulović u filmu nastupaju i Mirjana Karano, Marija Škaričić i Leon Lučev. Od 23. ovog mjeseca film će se naći na repertuaru hrvatskih kina. Eto, ich weiß wie lange das noch nicht hier sollte. Ne volim mrtve. Hoću da budem okružena živima. Ove godine već smo primijetili kako sve više domaćih dokumentarnih filmova pronalazi put do kinodvorana. A najnoviji je primjer film Naslovnica, redateljice Silvane Menđušić, koja bilježi niz trenutaka u životu mlade, tragično preminule glumice Dolores Lambaše. Hrvatska je 2013. godine ušla u petu godinu recesije, dosegla rekordnu nezaposlenost i priključila se EU. No najčitanija vijest na portalima je bila ona o smrti Dolores Lambaše. Ovaj film predstavlja mali napor autorskog tima da pokaže kako je ona dobra glumica, a ne samo javna ličnost, te da ju se omogući da posljednji put procvjeta na velikom platnu. Film je u veljači 2014. premijerno prikazan na Zagreb Doksu, a ljetos na Liburnija Film Festivalu u Ičićima. Kad ja ne znam često šta bi sa šansama.
9. ovog mjeseca Hrvatsko su glumište potresle dvije smrti glumačkih velikana. Naime, u istom danu su nas napustili Ana Karić i Boris Buzančić. Njih dvoje bili su česti i skladni glumački partneri, kako u kazalištu, tako i na filmu. A upoznali su se na snimanju filma Pustolo pred vratima, Šime Šimatovića 1960. godine. Inače, jednom od prvih filmova Ane Karić. Insertom iz tog filma i podsjećanjem na prvi zajednički nastup Ane i Borisa završavamo današnje filmske vijesti. Laku noć, Agnezo.